Poštovani gledatelji, pratite prvi ovotjedni dnevni pregled kriptoversa. Početak tjedna obilježio je rast Bitcoina iznad $79.000, potaknut vijestima o mogućem smirivanju sukoba između SAD-a i Irana. Signal o potencijalnom otvaranju hormuškog tjesnaca djelovao je kao okidač za tržište koje već neko vrijeme traži razlog za nastavak uzlaznog trenda. Ipak, razina od $80.000 ponovno se pokazuje kao ključna prepreka. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Svega nekoliko dana prije kraja travnja, Bitcoin napokon, nakon gotovo godinu dana, u dvoznamenkastom postotnom mjesečnom plusu. Neto priljevi u američke spot Bitcoin ETF-ove tijekom ovog mjeseca dosegli razine zadnji put viđene tijekom postizanja all-time high-a. Iz Bernsteina ističu kako je razina od $60.000 za BTC vjerojatno označila dno ovog ciklusa. Stiže li doista novi fork Bitcoina i Cash? Clarity i dalje na čekanju, no pred vratima navodno zakon o BTC strateškim rezervama SAD-a. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. A jedan od sponzora današnje emisije je BitGet. Ako želite trgovati kriptom, dionicama i zlatom, provjerite upravo BitGet. Registrirajte se putem sigurnog linka koji se nalazi u opisu ovog videa i ostvarite bonuse do 6200 USDT-a, ovisno o korištenju platforme. Bitcoin je tako u četvrtom mjesecu skočio 12%, a u trenu snimanja ovog videa trguje se po $76.500 nakon što je odbijen od 80K. Znatan je to oporavak od najniže vrijednosti ciklusa blizu $60.000 početkom drugog mjeseca, te plus od gotovo 20% od početka sukoba između SAD-a i Irana krajem veljače. Na prvi pogled sve izgleda bullish. Institucionalni novac dolazi u ogromnim količinama, korporacije kupuju, a narativi o dugoročnom rastu sve su glasniji. No naravno, taj narativ tek treba dobiti potvrdu, pri čemu je upravo 80K prilično značajna točka. Ne radi se samo o psihološkoj barijeri, već o zoni u kojoj velik broj nedavnih kupaca ulazi u profit, što prirodno stvara prodajni pritisak. Upravo zato održivo zatvaranje iznad te razine može imati puno veće značenje nego što se na prvi pogled čini. A institucionalni kapital, dakle, nastavlja graditi temelje ovog ciklusa. Neto priljevi u američke spot Bitcoin ETF-ove tijekom ovog mjeseca dosegli su oko $2,5 milijarde, što je najjači mjesečni rezultat još od vremena kada je Bitcoin bio na svojim povijesnim vrhuncima, dakle od 10. mjeseca prošle godine, kada je BTC postavio sadašnji all-time high od $126.000. No treba spomenuti kako su nakon 9 uzastopnih dana priljeva ETF-ovi u ponedjeljak zabilježili odljev od $263 milijuna. Iako to ne mijenja ukupni trend, jasno pokazuje da tržište još uvijek traži ravnotežu i da rast nije i neće biti linearan. No istovremeno sve je više onih koji su sigurni da neće biti značajnijeg novog pada. Tako analitičari iz Bernsteina ističu kako je razina od $60.000 vjerojatno označila dno ovog ciklusa, te da tržište ulazi u dulji i strukturno snažniji bull trend. Posebno naglašavaju činjenicu da se velik dio ponude Bitcoina nije pomaknuo više od godinu dana, što upućuje na sve jaču bazu dugoročnih investitora. Dodatno, širenje pristupa kroz platforme divova poput Morgan Stanley spot Bitcoin ETF-a i Charles Schwabove platforme za spot trgovanje Bitcoinom i Etherom otvara vrata novim sudionicima na tržištu. Na korporativnoj razini poznata dinamika se nastavlja. Michael Saylor Strategy i dalje agresivno akumulira Bitcoin. Tvrtka je ovaj tjedan objavila da je kupila 3273 BTC-a za $255 milijuna. Posljednja obavljena je po prosječnoj cijeni od $77.906 po Bitcoinu. Iako je akvizicija značajna, opseg se znatno smanjio u usporedbi s kupnjom Bitcoina od više od $2,5 milijarde prošlog ponedjeljka. Strategy sada posjeduje 818.334 BTC-a. Spomenimo je da je Strive Vivek Ramaswamyja objavio u ponedjeljak kupnju Bitcoina u vrijednosti većoj od $61 milijun. I dok korporacije gomilaju BTC, unutar zajednice su se pojavili novi izvori prijepora. Najava mogućeg forka Bitcoin blockchaina pod nazivom eCash, iza kojeg stoji Paul Storz, izazvala je snažne reakcije zajednice.
Ideja da bi se dio kovanica povezanih sa Satoshijem mogao redistribuirati investitorima otvorila je pitanje presedana unutar blockchain sustava. Iako je prijedlog naknadno ublažen, nepovjerenje ostaje, a podrška ključnih aktera industrije za sada izostaje. A o tome šire nakon reklamnog bloka. Usamljenosti i male svakodnevne prepreke poput odlaska u trgovinu ili postavljanja aplikacija na mobitelu postaju prošlost. Na hrvatsko tržište stigao je Helpy, inovativni servis koji uz pristupačnu naknadu spaja odabrane i motivirane studente sa starijim osobama kojima je potrebno pomoć u kućanstvu ili jednostavno društvo. Bilo da je riječ o nabavci namirnica, odlasku u ljekarnu, pratnji liječniku ili pomoći oko mobitela. Helpy studenti su tu da uskoče. Svaki student prolazi kroz osobni razgovor i selekciju prije nego što postane dio tima. Cijena je fiksna, 14 eura po satu, odnosno 16 eura nedjeljom. Plaćanje je isključivo kartično i automatizirano unutar aplikacije. Sigurno i jednostavno. Helpy preuzima logistiku kako bi obitelji svoje zajedničko vrijeme mogle provesti u druženju i razgovoru. Sve informacije potražite na helpy.social ili nazovite 099 543 4247. Dakle, iskusni programer iz Bitcoin zajednice Paul Storz najavio je planove za hard fork Bitcoina u novi lanac pod nazivom eCash, koji bi trebao biti pokrenut u 8. mjesecu sa 964.000 blokova. Svaki vlasnik BTC-a u trenutku razdvajanja automatski bi dobio jednaku količinu eCasha na novom lancu. Novi lanac će raditi na praktički kopiji Bitcoin Core softvera, koristeći isti SHA-256 algoritam za heširanje, ali sa smanjenom početnom težinom rudarenja i 7 mreža za skaliranje sloja 2 pod nazivom Drive Chains, tehnologijom koju je Storz prvi puta predložio 2015. godine. Međutim, mehanizam financiranja za eCash uznemirio je Bitcoin zajednicu. Storz namjerava ručno preraspodijeliti nešto manje od polovice procijenjenih 1,1 milijun BTC-a Satoshija Nakamota investitorima u novom lancu prije nego što fork postane aktivan. Cilj je dati ranim suradnicima opipljiv poticaj i izraditi zamah prije lansiranja, kaže Storz. Naravno, pojašnjenja radi, Storz ne bi pomicao coine na originalnom Bitcoin lancu, jer to ni ne može, već bi Satoshijev ekvivalent eCasha razdijelio investitorima. Naravno, puno je kritika na cijeli projekt, te treba istaknuti da ni jedan rudar, mjenjačnica ili bilo tko od glavnih sudionika ekosustava još nije signalizirao da će podržati lanac. U isto vrijeme, politički faktori nastavljaju igrati važnu ulogu. Američka administracija tako navodno radi na pravnom i operativnom okviru potrebnom za provedbu plana strateških rezervi Bitcoina. Prema signalima iz Bijele kuće čini se da se prijedlog zakona očekuje unutar nekoliko tjedana. Naime, trenutno BTC strateške rezerve funkcioniraju putem predsjedničke izvršne uredbe i potrebno je formaliziranje od strane zakonodavca, dakle Kongresa. Sadašnje su državne BTC rezerve osmišljene za čuvanje Bitcoina koje je već u vlasništvu savezne vlade, prvenstveno imovine oduzete kroz kaznene i građanske postupke, umjesto da se prodaje na aukcijama. Biće zanimljivo vidjeti hoće li prijedlog novog zakona sadržavati i odredbe za akumulaciju BTC-a, odnosno za izravnu kupnju na tržištu. U svakom slučaju, ovakav pristup sadašnje administracije dugoročno jača narativ Bitcoina kao strateške imovine. Međutim, generalni kriptoregulatorni okvir sve više kasni. Clarity zakon suočava se s političkim preprekama, što dodatno povećava neizvjesnost u industriji, koja već dugo traži jasna pravila igre. Clarityu tako prijeti nova odgoda, a izglasavanje u ovom mjesecu je sada praktički potpuno isključeno. Naime, prema izvješću Politika, demokrati navodno zahtijevaju uključivanje odredbe o etičnosti u taj krovni zakon o kriptovalutama, koja će ograničiti način na koji dužnosnici izvršne vlasti koriste kriptoimovinu, a s ciljem suzbijanja kriptoposlovanja predsjedničke obitelji. Zanimljivo, u tome su dobili i podršku senatora Toma Tillisa, republikanca i člana Senatskog bankarskog odbora. Treba napomenuti da je Tillis jedan od onih koji vode pregovore između bankarske i kriptoindustrije oko prinosa stablecoina.
ali i da je odredba o etici izvan nadležnosti Senatskog bankarskog odbora, tako da teoretski zakon može otići na glasanje u Senat i bez rješenja tog pitanja, ali je sasvim izvjesno da tada neće dobiti podršku demokratskih senatora, a kako vidimo, ni svih republikanskih. Altcoin tržište također nudi zanimljive priče. Ethereum bilježi snažnu akumulaciju od strane velikih igrača unatoč trenutnim gubicima, što sugerira vjeru u dugoročnu vrijednost mreže. Najveći Ethereum trezorac Bitmain objavio je tako još jednu tjednu kupnju Ethera. Tvrtka je otkrila da je stekla 101.901 komad, što je najveća količina kupnje od tjedna koji je počeo s 15.12. prošle godine. Predsjednik uprave tvrtke Tom Lee rekao je da su održali povećani tempo kupnje Ethera tijekom protekla 4 tjedna, jer je njihova procjena da je Ether u završnoj fazi mini kriptozime. S najnovijom akvizicijom tvrtka sada posjeduje više od 5 milijuna komada. A u trenu snimanja ovog videa, Ether se trguje po $2280 uz dnevni minus od 1,2%. XRP je na $1,38 s identičnim 24-satnim padom, no prema analitičarima CryptoQuanta postoje pozitivni signali koji bi mogli dići cijenu. Naime, indeks rijetkosti XRP-a na Binance-u dosegao je najvišu razinu od 7. mjeseca 2024. Konkretno, podaci u indeksu oskudnosti pokazuju jasan uzlazni trend posljednjih dana, postupno se penjući na oko sadašnjih 0,75. To odražava smanjenje dostupne ponude te kriptovalute na vodećoj svjetskoj kriptoplatformi, vjerojatno zbog povećanog broja isplata ili usporavanja depozita. Povijesno gledano, tako visoke razine povezane su s akumulacijom investitora jer se imovina premješta u privatne novčanike umjesto da se drži na burzama, čime se smanjuje vjerojatnost neposredne prodaje. A BNB je na $622 s dnevnim padom od 0,5%, dok je Solana Sol u minusu 1,5% s cijenom od $83. No treba istaknuti vijest da je Western Union, jedna od najvećih svjetskih tvrtki za prekogranični transfer novca, objavila tijekom svog izvješća o zaradi za prvo tromjesečje 2026. prošli tjedan da je njezin stablecoin baziran upravo na Solani u završnoj fazi pripreme i da će biti lansiran sljedeći mjesec. A to bi naravno trebalo biti pozitivno za cijenu Sola. Tron of TRX je na 32 centa, a top 10 ljestvicu zatvara Doge sa cijenom od 9 centi i za razliku od ostatka top 10 s dnevnim plusom od 0,5%. I bilo bi to sve za danas. S saltovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše nijako kliknite subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!